Profesorice Kovač, što se želi postići donošenjem strategije za vodik za Hrvatsku do 2050. te zašto je on važan u postizanju cilja klimatski neutralne Europe? Donošenjem Hrvatske strategije za vodik želi se doprinijeti ubrzanju energetske tranzicije na obnovljive izvore energije. Ova strategija zapravo šalje jednu važnu poruku da Vlada Republike Hrvatske odlučno podržava razvoj i primjenu vodikovih tehnologija, a sve s ciljem postizanja klimatske neutralnosti Republike Hrvatske. Mi zapravo za cilj imamo postići klimatsku neutralnost globalnu do 2050. godine. To znači da je potrebno smanjiti, odnosno čak i potpuno ukinuti emisije CO2 kako bi se temperatura zadržala na 1,5 stupanj. I tu je ključna uloga vodika, dakle vodik će odigrati ključnu ulogu u uravnoteženju elektroenergetskog sustava, u elektroenergetskih sustava koji su temeljeni na obnovljivim izvorima energije. Obnovljivi izvori energije su intermitentni, dakle potrebno ih je zapravo pohraniti u jedan dobar, učinkovit spremnik. Vodik se može iskoristiti u različitim energetskim sektorima, dakle igrat će veliku ulogu u dekarbonizaciji svih energetskih sektora, od prometa do kućanstava, industrije do opće energetike zapravo. U prijašnjim hrvatskim energetskim strategijama nedostajalo je provedbenih akcijskih planova. Po čemu će ova strategija biti drugačija? Ja iskreno vjerujem da hoće. Samim donošenjem ove strategije Hrvatska zapravo je ostvarila veliki uspjeh i to je zapravo jedno svojevrsno ostvarenje sna nas koji se bavimo vodikom i koji zapravo vjeruju u vodik kada nitko drugi ne vjeruje. S obzirom na klimatske promjene, dakle i na europske direktive, preporuke i različite pakete kojima usmjerava energetsku tranziciju, Republika Hrvatska kao članica ima i obvezu i odgovornost zapravo sudjelovati u tom ostvarenju cilja klimatske neutralnosti, jer vodik više nije izbor, vodik je zapravo potreba. Hrvatska je bogata obnovljivim izvorima energije, dakle i mi trebamo intenzivno raditi na tome da se povećaju kapaciteti zapravo obnovljivih izvora energije. Hrvatska strategija za vodik je u javnoj raspravi, otvorena je do 27. veljače za komentare i nakon toga dakle slijedi procedura koja se primjenjuje na sve strateške dokumente kada se donose. Nakon izglasavanja u Saboru i konačne potvrde mi ćemo imati dokument na stolu. Dakle, nas tek veliki posao čeka. Strategija samo po sebi nije obvezujući dokument, dakle tu je niz preporuka, niz ciljeva koje je potrebno ostvariti i zato je nužno čim prije donijeti akcijske planove gdje ćemo mi istaknuti zacrtane ciljeve i onda raditi po tim ciljevima kako bi se zapravo implementirala strategija. Koju će ulogu vodik igrati u energetskom sektoru prometa? Vodik će u sektoru prometa također igrati veliku ulogu jer znamo da je zapravo promet jedan od većih potrošača energije i samim time ispušta velike emisije CO2. Vodikova vozila su zapravo jako dobra jer takova vozila ne ispuštaju štetne emisije, dakle mi kao glavni produkt kada vodik koristimo preko gorivnih članaka koji se nalaze u vozilu dobivamo električnu energiju, a kao jedini nusprodukti su toplina i voda. Dakle i to je zapravo vrijednost vodika jer i osobni automobili i kamioni, pa i pomorski promet, riječni i zračni promet uvelike mogu doprinijeti zaštiti okoliša od onečišćenja štetnih emisija. Ima li vodik ulogu i u sektoru grijanja i hlađenja? Vodik također nalazi svoju ulogu i u sektoru grijanja i hlađenja, no da bi on ostvario tu svoju ulogu koja može doprinijeti dekarbonizaciji tog sektora, dakle ključno je sve nove cjevovode kojima se zamjenjuju stari, dakle i u magistralnim i u distributivnoj plinskoj infrastrukturi, napraviti pogodnima da bude moguće primiti 100% vodika. Dakle, ključno je zapravo se usmjeriti na
proizvodnju obnovljivog vodika, dakle proizvodnju locirati u Dalmaciju korištenjem sunčeve energije i energije vjetra i onda postojećim plinovodima zapravo transportirati vodik gdje je potrebno. Dakle, to se odnosi i na samu infrastrukturu, odnosi se na ložišta i na gorionike, dakle na koji način bi se te cijevi mogle prilagoditi prihvatu vodika je dakle da se cijevi većeg promjera zapravo premažu s unutarnje strane materijalima koji onda neće biti u reakciji s vodikom. Vidimo i tu trenutnu energetsku krizu, nazovimo ju tako, s divljanjem cijena plina vidimo zapravo koliko je važna ta energetska neovisnost. Dakle, potrebno je ulagati u izgradnju kapaciteta obnovljivih izvora energije, u proizvodnju obnovljivog vodika, odnosno zelenog vodika. Dakle, to je vodik koji se proizvodi elektrolizom vode, korištenjem obnovljivih izvora energije i onda smo energetski neovisni i zapravo ne bi bili u ovakvom problemu. U Hrvatskoj nema industrije, međutim ima je u susjednim zemljama. Je li to prilika da se razvijemo, da izvozimo taj vodik? Apsolutno, da. Dakle, Hrvatska se nalazi na idealnoj lokaciji zapravo i Hrvatska može biti čvorište za distribuciju vodika u različite regije, dakle i unutar Republike Hrvatske u gradove, ali i van Hrvatske, dakle prema regiji u svim smjerovima. Tako da mislim da je to potrebno iskoristiti. Dakle, mi imamo toliki potencijal obnovljivih izvora energije da bi mi mogli zapravo, kada u to ukomponiramo i obnovljivi vodik, mogli zadovoljiti sve svoje potrebe za energijom, a osigurati još dakle i vodik za izvoz. I pri tom procesu, dakle, 0 štetnih emisija bi proizvodili. Pobornici čiste elektrifikacije prometa često prigovaraju kako se infrastruktura za električna vozila i pripadajući modeli vozila razvijaju brže od onih na vodik. Zašto je pogrešno isključivati vodik iz budućeg dekarboniziranog prometa? Istina je dakle da su električna vozila na baterije u visokom stupnju razvoja i infrastruktura za punjenje takovih vozila, odnosno punjači su jednostavniji i samim time su i jeftiniji u odnosu na infrastrukturu koja nam je potrebna za vodikova vozila, ali svakako je pogrešno isključivati vodik iz tog transportnog sektora. Dakle, automobili na vodik su visoko učinkoviti, dakle imaju veliki range i nemaju nikakve popratne štetne emisije. Vodikova vozila su također električna vozila i jedina razlika između baterija, dakle i vodikovih vozila je da električnu energiju potrebnu za pogon elektromotora kod vodikovih vozila dobivamo iz vodika preko gorivnih članaka. Dakle, tu nemamo nikakve popratne štetne emisije i jedini nusprodukti su toplina i voda. U prilog tome govori i novi paket koji je Europska unija objavila, to je Fit for 55, odnosno spremni za 55, gdje je navedeno da je potrebno izgraditi infrastrukturu, odnosno instalirati vodikove punionice svakih 150 km. Tako da bez vodika neće ići. Dekarbonizacija svih sektora, dakle, neće biti moguća bez vodika. U nekom sektoru će biti vodik manje zastupljen, u nekome više, ali zapravo u svakom od njih vodik nalazi svoje mjesto. Koji su znanstveni i tehnološki izazovi pohrane vodika? Čini se da se bore tehnologije slačivanja, njegovog ukapljivanja ili kemijske pohrane. Možete li objasniti razlike? Pohrana vodika jeste svojevrsni izazov. Zašto? Zato jer vodik ima nisku gustoću i teže ga je pohraniti zapravo u odnosu na fosilna goriva. Vodik je vrlo mala molekula, on je vrlo reaktivan, vrlo je društven, dakle reagira s okolinom, bježi, dakle ukoliko se radi o slačivanju vodika, dakle vodik bježi ako nađe neki prostor. Također u spremnicima tipa metalni hidridi gdje imamo legure materijala na koje se veže vodik, dakle te spremnike treba izgraditi visoko sofisticirano zapravo i od materijala s kojima ne želimo da nam vodik ne reagira. I također, dakle, s obzirom na
zahtjeve i na potrebe koje ćemo vrlo uskoro imati za vodikom. Dakle, potrebno je osigurati pohranu velike količine vodika u što manjim spremnicima, naravno. I u tu svrhu mi razvijamo stacionarne i mobilne spremnike, odnosno nadzemne i podzemne spremnike. Taj znanstveni izazov, dakle i to natjecanje koja vrsta spremnika je pogodna. Dakle, to ovisi zapravo kao i za drugu tehnologiju, ovisi o načinu primjene, mjestu primjene, dakle i u svrhu u koju mi koristimo vodik. Mi danas imamo komercijalne spremnike visokotlačne, imamo niskotlačne, dakle možemo pohraniti vodik u tekućem stanju i možemo ga pohraniti u metalnim hidridima. Recimo ako se radi o stacionarnom postrojenju, onda naravno da se preporuča korištenje metalnih hidrida. Iako, dakle, metalni hidridi zbog same svoje konstrukcije su izrazito teški, a nama je cilj zapravo imati spremnike koji su malo lakši, zato se jako puno radi zapravo na unapređenju samih spremnika, dakle, jer želimo pohraniti što više vodika u što manje spremnike i što lakše, a da se postiže, dakle, vrlo visoka učinkovitost. Ali svi tipovi zapravo su pohrane dobrodošli i ovisno o postrojenju primjenjuje se jedan, odnosno drugi. Recimo u transportu se primjenjuju visokotlačni spremnici koji su izrađeni od kompozitnih materijala, dakle oni trebaju biti lagani. U nekim drugim stacionarnim postrojenjima imamo druge tipove spremnika, tako da se oni zapravo međusobno nadopunjuju. Kako odgovoriti na prigovore da je cijena proizvodnje vodika iz obnovljivih izvora energije otprilike 6 do 7 eura po kilogramu, dok je onog proizvedenog iz plina tek 1 euro? Kako vidite taj razvoj u budućnosti? Hoće li padati cijena? Zeleni vodik, odnosno obnovljivi vodik, je vodik koji se proizvodi elektrolizom vode korištenjem obnovljivih izvora energije. U tom procesu, dakle, nemamo nikakve popratne štetne emisije. I kao takav obnovljivi vodik, odnosno zeleni vodik, je jedini prihvatljiv u Europskoj uniji. Mi danas 94-95% vodika dobivamo reformiranjem fosilnih goriva. Dakle, to je takozvani sivi vodik i on je 3 do 4 puta jeftiniji zapravo od zelenog vodika, no prate ga popratne emisije CO2. Danas proizvodnja zelenog vodika je skupa, dakle cijena ide i do 7 eura po kilogramu vodika, ali s trendom povećanja kapaciteta obnovljivih izvora energije, dakle i s očekivanim padom cijena proizvedene električne energije iz obnovljivih izvora, očekuje se naravno i pad cijene zelenog vodika. Očekivanja su negdje ciljano do 2030. dakle da nam cijena obnovljivog vodika bude do nekih 3 eura po kilogramu, ciljano do 2050. čak i 1 euro po kilogramu vodika. No tu treba također voditi računa da zapravo u ovoj globalnoj klimatskoj krizi ne smijemo se podvrgavati kriterijima ekonomske isplativosti. Dakle, klimatske promjene su realnost i mi zapravo sva financijska sredstva, sva ulaganja trebamo ukinuti fosilnoj industriji, dakle i sav taj novac preusmjeriti na čiste tehnologije, dakle na vodik, na obnovljive izvore energije, kako bi se doskočilo ovoj klimatskoj krizi. Hoćemo li vidjeti i jeftinije elektrolizatore? Elektrolizatori su elektrokemijski uređaji, dakle koji proizvode vodik elektrolizom vode. Njihova učinkovitost danas je vrlo visoka, ide čak preko 75%, no naravno radi se i na unapređenju samih sustava kako bi se ta učinkovitost još i više povećala. No naravno nije tu važna samo ta energetska učinkovitost, tu su važni i kapitalni troškovi, dakle koji se danas kreću negdje od 1100 do 1250 eura po kilovatu. Očekivano je da bi do 2030. ti troškovi mogli pasti čak na 200 do 300 eura po kilovatu.
Dakle, iz te strane kada se zapravo krene u masovnu proizvodnju elektrolizatora i masovnu njihovu primjenu, padat će i pod tim faktorom će onda padati cijene proizvedenog vodika. Iako vijesti o vodiku ne čujemo često u medijima, nakon ove vaše niskotlačne punionice ovdje ispred laboratorija, očekuje se ove već godine privatna, visokotlačna u Lučkom, imamo i ovu suradnju INE i ZET-a u Zagrebu. Što nas još očekuje u tom području? Novosti što se tiče vodika u Hrvatskoj ima jako puno, dakle i samim donošenjem ove strategije za vodik, dakle istaknuti su neki kratkoročni pa i dugoročni ciljevi, ali ako gledamo kratkoročno do 2030. godine, dovoljno je samo da pogledamo nacionalni plan oporavka i otpornosti od 2021. do 2026. Kojime je predviđeno instalacija najmanje 6 punionica vodika, 350 i 700 bara. Potom se očekuju subvencije građanima za kupnju automobila na alternativna goriva, bilo na baterije, bilo na vodik. Dakle, negdje oko 2000 automobila će biti sufinancirano. Također, plan je uvesti 70 autobusa za javni gradski prijevoz kako bi se taj prijevoz dekarbonizirao. Također se očekuje i instalacija najmanje 30 MW elektrolizatora za proizvodnju obnovljivog vodika. Dakle, velika sredstva su predviđena između ostaloga za vodik u nacionalnom planu oporavka i otpornosti i to su sve kratkoročni ciljevi jer potrebno je to sve napraviti kako bi se čim više sredstava koja su nam na raspolaganju mogli povući i konkretno za vodik tu se radi o nekoliko stotina zapravo milijuna kuna. Još ako tu pogledamo koliko se ulaže, koliko se računa na ulaganja i u istraživanje i razvoj, u turizam, u zapošljavanje, dakle u tim čistim tehnologijama, tu možemo govoriti o milijardama kuna. Ono što je važno da se referiramo i u strategiju za vodik je i osnivanje regionalnog centra za vodik. Dakle, kroz samu izradu strategije pokazana je jako dobra suradnja, ostvarena je jako dobra suradnja politike, gospodarstva i znanstvene zajednice i ta suradnja će se nastaviti i kroz regionalni centar za vodik, ne samo vezano za Hrvatsku, nego zapravo na cijelu regiju gdje bi onda stvarali zapravo to jedno gospodarstvo zasnovano na vodiku kroz jednu bazu regionalnog centra, a to će omogućiti Hrvatskoj zapravo da se postavi kao lider u vodikovim tehnologijama. Što su to doline vodika? Trenutno su veliki hit zapravo doline vodika, Hydrogen Valley. Ta ideja je krenula iz Europe i proširila se globalno i zapravo predstavlja jedan globalni fenomen. O čemu se tu radi? Tu se radi o udruženju gradova, regije, industrije u industrijski klaster koji onda rade na cijelom vrijednosnom lancu vodika i na taj način se stvaraju mini gospodarstva zasnovana na vodiku. Mi danas imamo 36 dolina vodika u kojima sudjeluje 20 zemalja. A trenutno između ostalih je u tijeku i uspostava doline vodika Sjeverni Jadran gdje su zajedno Hrvatska, Slovenija i Italija. Financiranje za doline vodika očekuje se raspisivanjem natječaja u rujnu 2022. godine, tako da je i to dobra prilika zapravo i dokaz koliko se na nivou Europske unije pa i svijeta, jer to postaje globalni fenomen, koliko se računa na vodik. U sklopu jednog europskog projekta vozili ste vozilo na vodik od Zagreba do Brisela. Kakva su vaša iskustva? Iskustvo je fantastično, pogotovo za mene koja se bavim vodikom, dakle to je meni bilo posebno uzbuđenje i
To je bio projekt, dakle, koji smo organizirali zajedno Fakultet strojarstva i brodogradnje i Toyota Hrvatska i vozili smo od Zagreba do Brisela. Imate baš poseban osjećaj kad vozite tako jedan automobil da doprinosite zapravo toj dekarbonizaciji transporta jer ne ispuštate nikakve štetne emisije, ne ispuštate CO2. Najveći izazov je zapravo bio stići do prve dostupne punionice vodika na 700 bara koja je u Grazu i uspjeli smo na kraju jer to je bio izazov jer smo mi imali organiziran i najavu samoga projekta i u sklopu tog projekta organizirana je i edukacija o vodiku i gorivnim člancima koje mi organiziramo tu tradicionalno već na fakultetu i naravno da je javnost bila zainteresirana i za vožnju, dakle sudionici su željeli voziti, tako da ali na kraju smo uspjeli, dakle, i osjećaj je fenomenalan. Doktorice Kovač, hvala na razgovoru. Hvala vama.